replika. Prvi se za repliku javio uvaženi kolega Branimir Bunjac. Izvolite. Hvala predsjedavajući. Kolega Pernar, evo mi smo zadnjih tjedana raspravljali o Imunološkom zavodu. Mislim da postoji i na Akademiji Zavod za imunologiju. Mi dobivamo informacije da su u Imunološkom zavodu još uvijek postoje uvjeti da se naprave vrhunski krvni pripravci od krvi hrvatskih građana, a evo informacije koje dobivamo ovih dana da se recimo u bolnici u Vinogradskoj daju krvni pripravci proizvedeni u Srbiji. Navodno su problem čokoladice, evo, ali krv nije. Međutim, također se krvni pripravci prodaju iz Koreje, a postoji i informacija da neki krvni pripravci dolaze čak iz Afrike. U pitanju je naravno koji će biti čim jeftinije. Ja ne znam, također bih volio da mi odgovori neko iz akademije. Postoje indicije da se broj oboljelih od HIV-a i hepatitisa u Hrvatskoj povećava. Da li je to zbog krvnih pripravaka loših koje uvozimo, a trebali bismo ih sami proizvoditi, ili je to možda nekakva tendencija koja općenito postoji u Europi? Dakle, mi imamo svjetsku slavu, tradiciju koju smo stekli u povijesti, a što činimo da tu slavu očuvamo i da na njoj nešto pametno dalje gradimo? Pitanje stečaja Imunološkog zavoda pitanje je dana, a nismo primijetili da je poduzet ni jedan konkretni korak da bi se nakon višegodišnje agonije stanje u ovom jednom od najvrednijih hrvatskih ustanova na bilo koji način promijenilo. Zahvaljujem uvaženom kolegi Branimiru Bunjcu na replici. Odgovor na repliku uvaženi kolega Ivan Pernar. Izvolite. Gospodine Bunjac, slušao sam vaše pitanje i ja zapravo znam da ovaj problem o kojem ste govorili, problem nestanka svake, da tako kažem, razvijene proizvodnje, našu akademiju uopće ne zanima. Ali evo vam jedan primjer koji bih mogao zanimati. Hrvatski zavod za zapošljavanje nabavlja uredske stolice i plaća ih 4000 kuna po komadu. Pazite uvjet iz natječaja. Treba nam zvjezdano aluminijsko postolje, sinkrono podešavanje, antišok sustav, lumbalna potpora. Eto, gospodine Bunjac, takve stvari muče ljude u Zavodu za zapošljavanje. Takve stvari. A vidi cijela javnost da je to sve farsa, da se zapravo pljačka državu i narod. I na kraju krajeva da Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti o svim društvenim relevantnim problemima, o sveprisutnoj korupciji šuti. Do kada? S kojim ciljem? Zašto mladi ljudi moraju odlaziti iz ove zemlje? Jeste ikada taj fenomen išli proučavati tamo? Imate glave, stanite na kup, vas koliko ima tamo, okrugli stol napravite, vas boli John, vas uopće nije briga. I gospodine Bunjac, treba na sav glas vikat, imate još 30 sekundi da se za raspravu prijavite. Mislim da je prekasno, ali mislim da bi svi ovdje 151 zastupnik treba u jedan glas vikat na njih i pitati ih, ljudi, pa što tamo vi radite, odnosno ne radite. Hvala. Zahvaljujem uvaženom kolegi Pernaru na odgovoru. Sljedeći za repliku javio uvaženi kolega Hrvoje Zekanović. Izvolite. Poštovani gospodine dopredsjedniče, uvaženi kolega Pernar, vaša je sreća da vas više nitko ne shvaća ozbiljno. Međutim, koliko vas god nitko ne shvaća ozbiljno, vi dalje pokušate onako pretjerati da ipak izazovete reakcije i uglavnom uspijevate u tome. Ja, ovdje vidi se temeljno nepoznavanje teme o kojoj govorite, koje je zapravo više manje svakoj raspravi očito, ali vi imate potrebu govoriti na sve teme pa ste tako govorili o ovoj temi. Inače, glavne zadaće akademije utvrđene su u članku 3 zakona o HAZU,
i akademija potiče i organizira znanstveni rad, zalaže se za primjenu postignutih rezultata, razvija umjetničku i kulturnu djelatnost, brine o hrvatskoj kulturnoj baštini, njezinu afirmaciju u svijetu, objavljuje rezultate znanstvenih istraživanja i umjetničkog stvaralaštva, daje prijedloge i mišljenja na unapređivanje znanosti i umjetnosti na područjima koja su od osobite važnosti za Republiku Hrvatsku. Drugim riječima, to što vi govorite, to je kao da govorite upravi vodovoda da je velika TV pretplata. Kao da nekom činovniku u Zagrebačkom holdingu govorite da američki svemirski program nije u redu. Znači, kada govorite o temi, pokušate malo ući, pogledate izvješće i opet ću reći na kraju, vaša je sreća da vas nitko ne shvaća ozbiljno, a sad vi opet pokušate malo privući pozornost. Zahvaljujem uvaženom kolegi Hrvoju Zekanoviću na replici. Odgovor, uvaženi kolega Pernar, izvolite. Pa dragi gospodine, vidim ja da vi na te akademike gledate kao na namjensko dobro, kao na veš mašinu koja služi samo za pranje rublja i nema drugu ulogu. Ja vam pokušavam objasniti da je uloga intelektualaca, ljudi koji imaju veći kvocijent inteligencije, koji su pametniji od ostatka društva, a vjerojatno su takvi okupljeni u akademiji, da postoji takozvana društvena odgovornost njihova. Pa nema veze što to nije nužno u njihovom djelokrugu rada. Pa morali bi se time pozabaviti. Zašto? Zato jer ne postoji niti jedna institucija koja se time bavi i nikoga to nije briga. Nikoga to nije briga, gospodine. A zašto? Zato jer vlast koju vi predstavljate to nije briga. Zato jer vlast koju vi predstavljate je dovela do toga. HDZ je taj koji je promijenio zakon o Narodnoj banci 94. i pretvorio u mjenjačnicu. HDZ je taj koji je proveo privatizaciju društvene imovine koja je pripadala narodu, ali ste vi za kunu predavali tu imovinu u ruke vama bliskih ljudi. Osiromašili ste društvo, razvlastili ga, doveli u stanje dužničkog ropstva i onda imate srama da meni koji pokušavam nešto napraviti, koji ukazujem za razliku od vas barem na problem, meni predbacujete i docirate, ma šta ti Pernar nemaš pojma, mi smo pametniji od tebe. Da, jeste gospodine, pametni ste za svoj džep, ali nažalost za društvo ne. Hvala. Zahvaljujem uvaženom kolegi Pernaru na odgovoru. Sljedeći se za repliku javio uvaženi kolega Ivica Mišić. Izvolite. Hvala potpredsjedniče Sabora. Kolega Pernar, ja bih se puno stvari koje ste vi rekli s vama složio. Pa mi znamo da je da su naši akademici vertikala od društva. Ta vertikala koja se samo bavi kulturom, bavi znanošću, a ne vidi istina ovaj narod ovih 25 godina, ja bar nisam nigdje pročitao, da ste se posebno vi ustali i rekli, pa ljudi, ovo nešto ne valja. Ovaj narod je doveden do jednog problema, jedne bijede, a vi lijepo uživate u vašim uredima, sjedeći, pisajući i ne izdajući u javnosti i ne kritizirajući, pa bilo koju vlast, i jednu, i drugu, i treću. Vi bi to trebali činiti često. Vi ste ti ljudi koji imate jedan statut i status koji vas narod poštuje. Vjerujem da bi vam i vjerovao. Međutim, nemate vi tu potrebu. Ljepše je sjediti i šutiti nego izaći i reći nekakve stvari kada se nekome ne bi svidjelo. Mislim da ste se uspavali, da biste trebali probuditi i malo početi kritizirati sve vlasti i pokušati ovoj državi donijeti nekako dobro. Koliko znam, i neke akademike izvrsne hrvatske koji su vani niste htjeli primiti ni u akademsku zajednicu, pa se iz toga pitam da li vam konkurencija treba izvana ili ste vi sami dovoljni sami sebi. Mislim da bi malo morali izaći u javnost i početi kritizirati sve ono što ne volje u ovoj državi. Hvala vam. Zahvaljujem uvaženom kolegi Mišiću na replici. Odgovor na repliku, uvaženi kolega Pernar, izvolite. Hvala, kolega Mišić. Pa da, vi ste svojim riječima ukazali na ono što gospodin iz HDZ-a pokušava reći da je vidljivo samo meni. Međutim, to vidi cijelo društvo, vide svi osim
gospode iz HDZ-a, kojima je ta politika koju vodi Akademija znanosti i umjetnosti dobra. Dobra je, njima to odgovara. Njihovim, neću reći čemu, je dobro. A narod propada i tone. Gospodine iz Akademije znanosti i umjetnosti, prošećite se malo gradom, pogledajte broj prosjaka na ulici, pogledajte broj ljudi koji kopaju po smeću i zapitajte se je li to problem društveni ili je to problem pojedinca. Ako je društveni problem, zašto ga ne obradite sa znanstvene strane, jer je i sociologija kao znanost o društvu znanost. Ali vas to ne zanima. Vi ste ovdje došli s tim papirima, i šta? Kakve koristi mi imamo od vaših papira i kakve koristi mi imamo od vaše znanosti? Vaša znanost je pseudoznanost. Ona liči na znanost, ali nije. Zašto? Zato jer se ne bavi krucijalnim temama. Vi ste jedan dekoracijski ured, kulturni manekeni i kvazi intelektualci, jer pravi intelektualci bi govorili istinu o temama koje su bitne za naše društvo u današnje vrijeme. A ne bi se bavili samo stvarima, odnosno perifernim pitanjima koje nemaju konkretne primjene i od koje društvo nema nikakve koristi. Hvala. Zahvaljujem uvaženom kolegi Pernaru na odgovoru na repliku. S ovime smo iscrpili sve replike.